Dakle, kada govorimo o poljoprivrednom zemljištu koje je tema današnjeg dnevnog reda, ono je kategorija koja je zaštićena Ustavom. Članak 52 kaže da je poljoprivredno zemljište od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku i da se s njime isto tako mora i raspolagati. Međutim, situacija koja vlada na hrvatskom selu već duži niz godina je prilično ozbiljna i alarmantna, često i ponižavajuća za naše poljoprivrednike, jer su se događale godinama takve situacije koje su ih vraćale korak unazad i bacale u probleme. Vjerujem da svi pratite inflaciju, vjerujem da svi slušate kako naši stočari moraju dati na klaonicu svoje životinje da bi podmirili režije, da bi platili rate kredita, da bi kupili plavi dizel kojim bi mogli sutra ići u polje. S druge strane, sam zakon koji je danas na dnevnom redu, stočare će uvažiti jedino ako imaju uvjetno grlo. Ako oni daju svoje krave na klaonicu, kako će oni zadovoljiti uvjete? Oni će ponovno biti izigrani i neće doći do zemljišta. A zašto spominjem na prvom mjestu stočare? Pa stočari su ti koji proizvode i meso i mlijeko. Ja smatram te namirnice izuzetno bitne za prehrambenu neovisnost ovog društva. Moram upozoriti na alarmantnu situaciju oko isteka moratorija. Dakle, mi smo dobili još iznimno 3 godine vremenski period kada možemo raspolagati našim poljoprivrednim zemljištem. Nakon toga moramo omogućiti strancima da i oni mogu kupiti to zemljište. A budimo realni, stranci imaju daleko višu kupovnu moć nego li naši poljoprivrednici imaju. S druge strane, kada gledamo kako se raspolagalo do sada tim poljoprivrednim zemljištem, sjetite se, po meni, ogromne afere u kojoj se dozvolilo da strani kapital, dakle ruske banke, uđu u raspolaganje 36 tisuća hektara najplodnije oranice, govorimo o Baranji koja je dodijeljena kroz Agrokor, danas Fortanova grupi. Dakle, naši OPG-ovci su onemogućeni u raspolaganju tog dijela zemljišta. Kada govorimo o preostalom zemljištu, a napomenut ću da ne znamo u Republici Hrvatskoj koliko uopće imamo na raspolaganju zemljišta i tko je sve u posjedu, koliko je u posjedu samih koncesionara, javlja se novi problem. Dakle, unazad nekoliko desetaka godina koncesionarima se po povlaštenim uvjetima dodjeljivalo zemljište, a danas oni ponovno imaju pravo konkurirati na zemljište koje se davalo u zakup OPG-ovcima. S druge strane, moram istaknuti i nekoliko neustavnih kategorija koje se provlače kroz novi prijedlog izmjena i dopuna zakona koji je danas na dnevnom redu. S jedne strane, poljoprivrednicima priječi se pravo na žalbu. S druge strane, 450 jedinica lokalne samouprave u Republici Hrvatskoj ima pravo raspolagati poljoprivrednim zemljištem. Od tih 450 jedinica će biti 450 različitih pristupa u prodaji zemljišta, neki ga neće prodavati, neki će prodavati. Isto tako, neki će određivati maksimum onako kako oni misle da treba. To nije dobro. Znači, ministarstvo je to koje određuje buduće politike, koje donosi strategiju poljoprivrede, koja zapravo odlučuje o budućnosti hrvatskog sela. Ako budemo dozvolili 450 različitih pristupa tom problemu, ponovno ćemo generirati nove nepravde na selu. I još jednu jako važnu stvar moram istaknuti, a to je revizija dosadašnjeg raspolaganja poljoprivrednim zemljištem. Vjerujem da ste svi upoznati da kada govorimo o isplaćenim potporama, one svake godine rastu, ali smanjuje se proizvodnja. Zašto je tome tako? Zato što ne znamo ko koristi poljoprivredno zemljište, što proizvodi na njemu, u kojim količinama.